peligro. Thank you.
Poštovani građani, dragi narode. Hvala vam što ste u ovolikom broju došli da pozdravite našeg prijatelja, velikog prijatelja, čovječnog prijatelja Srbije, predsjednika Xi Jinpinga. Ja sam mu rekao da će kao lider i predsjednik velike sile svuda u svijetu naići na respekt, na poštovanje, ali na takvo poštovanje i na takvu ljubav nigdje neće naići kao ovdje u našoj Srbiji. A hvala vam što ste nam sada. A posebno hvala predsjedniku Siju, zato što je uvek pokazivao poštovanje prema Srbiji. 5 godina nije dolazio u Evropu i opet je u jednu od prve 3 zemlje, iako je ovdje bio pre 8 godina, izabrao našu Srbiju. Hvala mu beskrajno i ja vas molim za najveću aplauz za predsjednika Sija. I hvala mu još jedan put i neka živi čelično prijateljstvo Republike Srbije i Narodne Republike Kine. Hvala vam, Dragilo, još jedan put. Hvala. Hvala i još jedan najveći aplauz za predsjednika Narodne Republike Kine.